Mali Lošinj najviše posjećuju gosti iz Slovenije, Italije, Njemačke i Austrije, a zatim iz Skandinavije i ostalih zemalja. Od velikog je značaja i porast broja domaćih gostiju. Što se tiče istraživanja tržišta koje smo počeli provoditi ove godine, on se odnosio na privatni smještaj i odnosio se na male objekte koji do sada nisu provodili istraživanje tržišta. Jer su veće hotelske kuće i kampovi već do sada interno u biti provodili istraživanje tržišta, pa već imaju neke pokazatelje. A nama je vrlo bitno u biti dobiti informaciju od gosta kako se osjeća u destinaciji, koji su bili razlozi dolaska u destinaciju, na koji način su iskoristili sve mogućnosti koje im destinacija pruža i sa kakvim se utiskom vraćaju kući. Sad smo upravo u prikupljanju svih anketa, pa vjerujem da ćemo jednom sljedećem puta moći izaći sa jednom analizom istraživanja koje smo pokušali što kvalitetnije ove godine sprovesti, jer malo je nekad i teže što se tiče privatnog smještaja, jer smo morali u biti sve te anketne, odnosno upitnike smo morali de facto podijeliti iznajmljivačima i agencijama i tako, ali evo, zahvaljujem svima koji su nam pomogli da prikupimo što veći broj anketa, jer nam je to vrlo bitno da u jednom ukupnom dijelu imamo što kvalitetniji rezultate. Spominjali ste razloge koje goste dovode u Mali Lošinj, pa možda mi vi kažete neke od njih, možda neke manifestacije ili nešto što se održavalo tokom sezone, kako je izgledala sezona, što je sve ponuđeno znači bilo gostima? Pa nama je ideja da našim gostima ponudimo što sadržajniji boravak. Kad smo se već na manifestacije dotaknuli, mi smo ih imali ove godine preko 170. Manifestacije su bile i kulturnog sadržaja i sportskog sadržaja. Imali smo veliki broj zabavnih manifestacija, otvorenja izložaba. Bitno je da smo pokušali manifestacije odrađivati i van samog Malog Lošinja, znači i u malim mjestima i na otocima, i to se pokazalo kao dobra ideja, jer evo ove godine već imamo ideje sa manjih naših područja za sljedeću godinu. Znači da se one makar 2 manifestacije koje su bile na pojedinim manjim otocima ili mjestima su se pokazale izuzetno pozitivne i sada već samim idejama upravo stanovnika tih manjih mjesta i otoka se razvija dalje projekt. To nam je jako bitno, tako da imamo manifestacije za goste na svim našim područjima, budući smo jedno široko područje turističke zajednice. Ove sezone gostima su ponuđeni i neki novi projekti koji su nastali tijekom godine. Dani lošinjskih kapetana, Ambroza Haračića, Apoksiomena, Dani mirisa i okusa Lošinja. Imamo sada baš na jesen imamo dane smokava, dane mirte, limuna i naranče, imamo dane Lea Brennera. Znači, pokušali smo važne osobe iz naše povijesti ponovo izdignuti na površinu, dati im značaj koji zaslužuju i razvijati projekte vezano uz sam rad tih ljudi iz povijesti i sam značaj što su oni dali Lošinju. Kroz takav jedan način u biti odrađujemo i edukativni dio, tako da imamo krasnu suradnju i sa dječjim vrtićem i osnovnom i srednjom školom, a nakon toga u biti se razvija u cijelome gradu. Važno je da cijeli grad diše u tom ozračju projekata, tako da u biti imamo jako lijepu suradnju sa svim i udrugama na nivou grada, i folklornim društvima, i glazbenicima i svim ostalima. To nam je jako bitno, jer u biti projekt radimo svi zajedno i onda kad cijeli grad saživi sa projektom, onda je on uspješan. Uspješan je ove sezone bio i privatni smještaj, koji je doživio veliki uspon. Kvalitetno je određen marketinški dio, a agencije su uvele online booking, pa gost više ne rezervira samo nepoznatu kuću, sobu ili apartman. On danas bukira točno određenu kuću, ima na internetu kompletne opise smještaja koji ga očekuje, ima kompletne fotografije i izvana i iznutra, ima booking, znači on točno zna u kom terminu mu je određeni apartman slobodan i on online ima mogućnost rezervacije. To je ubrzalo sam sistem rezervacije, ubrzalo je povjerenje gosta, jer on sad točno zna gdje dolazi i što očekuje od usluge koju je rezervirao, i tu se poklopila jedna vrlo dobra sinergija, znači između i iznajmljivača i agencija turističkih i samog gosta, i poraslo je, vjerujem, povjerenje gosta prema privatnom smještaju. To se iz godine u godinu sve više vidi. Osim toga, internet je uveo jednu pozitivnost u tome što su iznajmljivači koji inače, rekla bih,
Oni su aktivni u turizmu, a nekome turizam nije osnovna djelatnost kojom se bavi. Otvorili su im jedne nove vidike, u biti vidjeli su da su vrlo bitna ulaganja u turističke apartmane i sobe. Prihvatili su tu činjenicu i u biti vidi se iz godine u godinu pomak u kvaliteti u privatnom smještaju. To je sve skupa jedna kvalitetna priča koja će iz godine u godinu davati sve bolje rezultate. Sad je samo još bitno da se samo boravak gostiju u privatnom smještaju također produlji, znači da nam dolazi u privatni smještaj više gostiju pred i po sezoni, a tu moramo stvoriti opet onu cjelovitu priču da gost iz privatnog smještaja koristi sve sadržaje koje mu destinacija pruža, znači dati gostima još više informacija u samim apartmanima i sobama o manifestacijama, o aktivnostima turističke zajednice, propagandni materijal im davati, tako da u biti gost koji je u privatnom smještaju ima dostupne sve informacije o destinaciji. To je jako bitno. Velika atraktivnost lošinjskog turizma su i mali hoteli, kojih je iz godine u godinu sve više. Podržavamo i dalje otvaranje malih hotela i oni su u biti butik hoteli, oni su danas vrlo atraktivni i gosti kažu da imaju dušu. Budući smo svakom objektu, pa tako i hotelima, iako su mali, treba im par godina u biti da steknu jedno svoje mjesto pod suncem, svoju tržišnu poziciju, da steknu klijentelu, povjerenje gosta. Ali se primjećuje da iz godine u godinu mali hoteli imaju sve veći broj noćenja, znači da u biti svoje kapacitete iskorištavaju sve više i to je jako dobro. Oni puno rade na svojoj promidžbi, svatko od njih stvara jedan svoj imidž po čemu je specifičan i vjerujem da mali hoteli i u Lošinju imaju jednu jako, jako dobru budućnost. Dobru budućnost ima i zdravstveni turizam, grana kojom je započeo lošinjski turizam, pa povijesnu priču samo treba preseliti u budućnost. Samom blagom klimom Lošinja, sa preko 1000 vrsta biljaka, sa čistim morem, sa velikim brojem i algi i aerosolima koje čovjek doživljava i udiše kad šeta našim šetnicama, kojih ima preko 200 km, to su baze za zdravstveni turizam. Mi kao destinacija želimo pružiti gostima sadržaje tokom cijele godine i upravo sam rekla produljiti turističku sezonu, što više ići prema zimi, jer upravo je zima najpogodniji razvoj za zdravstveni turizam, jer u ljeti je pretoplo i u biti ne odgovara klimatski i temperaturno. Vjerujem da Lošinj ima u zdravstvenom turizmu kao jedan wellness destinacija, jedan talasoterapijska destinacija, ima veliku budućnost i mi ćemo na tome raditi. Mislim da je bitno napomenuti vezano za šetnice da ih imamo preko 200 km, to je jedan dio zdravstvenog turizma koje su uređene, koje su označene, a ove godine smo radili i na šetnicama na otoku Iloviku i na Susku. Ove jeseni ćemo uređivati šetnice i na Unijama, tako da projekt Šetnja na 4 otoka je jedinstvena. Evo i na području naše turističke zajednice se možemo pohvaliti jednim takvim projektom. A zdravstveni turizam u biti u onom preventivnom statusu, znači kad gost dolazi na odmor, na relaks, na antistres, u biti terapiju koju samo može uživati na našem zraku, u šetnjama, baviti se sportom jer imamo toliko raznih vrsta sportova kojima se možemo baviti tokom cijele zime. Jednostavno smo zdrav otok i otok koji je zelen, koji je ekološki sačuvan i jednostavno nam se gosti iz godine na godinu sve više vraćaju i dolaze nam novi i vjerujemo da ćemo u tom ozračju ići dalje. Sve to razlozi su zbog kojih mali Lošinj ima svijetlu turističku budućnost, a ulaganja u novu infrastrukturu zasigurno će donijeti kvalitetu više destinaciji koja već sada spada među najpoželjnija hrvatska turistička odredišta. Sad hotel Aurora ima 3 zvjezdice, ali nas veseli novo ulaganje koje će
Jadranka hotel ima tu hotelu Aurora. On se sad tokom 10. mjeseca kreće u rekonstrukciju i mi do 1.6. sljedeće godine očekujemo otvorenje. Veselimo se tom velikom napretku jer Lošinj kao destinacija mora pružati kvalitetu u svim segmentima, tako isto i u smještajnom segmentu. Imat će u biti novi wellness centar, imat će nove bazene, novu kongresnu dvoranu, tako da će to biti veliki pomak za Lošinj. Imat ćemo veliku mogućnost i održavanja kongresa tokom cijele godine. Vjerujemo da će projekt ostvaren biti na vrijeme, da će sve biti u redu i da će privući nove goste, novu klijentelu Lošinja i da ćemo u jednom takvom kvalitetnijem segmentu smještaja ići dalje i u biti što prije i što jače ulagati i u ostale smještene objekte, jer imamo većinu hotela sa 3 zvjezdice, a težimo da imamo destinaciju sa minimum 4 zvjezdice u svim segmentima. Mali Lošinj vidim jednom dodatnom kvalitetom, povezivanjem. Upravo smo do kraja godine, mislim da ćemo uspjeti potpisati ugovore i sve i krenuti u investiciju produženja piste aerodromske, znači zrakoplovne luke u Malom Lošinju, koja će sigurno kvalitetom koju će hotelska kuća Jadranka u međuvremenu činiti svi ostali subjekti, znači smještaja, koji će se dizati na 4-5 zvjezdica, jer vidjeli smo da je pravilo da 4-5 zvjezdica gdje su bile da su popunjeni, a objekti nižih kategorija da su manje popunjeni. Što znači da očito gosti kvalitetni dolaze i žele kvalitetan smještaj. Znači, daljnjom izgradnjom, znači, infrastrukturnih objekata, od kanalizacije do parkinga, rješavanja pitanja povezivanja, evo ceste, katamaranske veze i prema Italiji, trajekata, aerodromske piste povezivanja, znači produženja piste, smatram da smo mi stvorili ono što je nekako zaduženje i ono što bi morao grad činiti u svakoj jedinici lokalne samouprave, da stvorimo uvjete obrtnicima, tvrtkama, da onda na temelju toga oni rade na podizanju kvalitete, znači da rade na podizanju broja zvjezdica u hotelima, objektima, privatnom smještaju, kampovima i sve. I na taj način ja vidim Lošinj u samom vrhu turizma, bio je do sada, uvijek u vrhu, pri vrhu, a smatram da i ove godine ćemo već dokazati, očekujemo i nakon svih ovih ocjenjivanja da ćemo biti isto negdje pri vrhu ocjenjivanja svih turističkih mogućih analiza i ocjenjivanja koji su bili tijekom ljeta, da ćemo i mi negdje naći se pri vrhu, a tim ćemo i dokazati tom ocjenom da smo nešto i zaslužili, učinili, ali da nam je obaveza još vrlo velika da u sljedećih 5 godina smatram da će Lošinj doći na sam vrh tamo gdje je zaslužio i kao najveći otočni grad u Hrvatskoj.